Posljednji tjedan sinodalnih radova posvećenih Amazoniji, kao što je predviđeno, bit će posvećen raspravi o završnom dokumentu o kojem će se glasovati 26. listopada. Brazilski biskup Vieira, voditelj dijeceze Kristalandija, istaknuo je da pitanje nedostatka svećenika nije konkretan problem samo za Amazoniju, nego i za Europu. Smatra da celibat nije prepreka za veći broj svećenika, već je istinski problem nedosljednost, nevjernost i sablazan koju su prouzročili zaređeni službenici. Moramo nastojati da se u srcu ljudi, a osobito u mladima, razvije plodno tlo, rekao je biskup Queiroz Vieira i nastavio, najpotrebnije je obraćenje zaređenih službenika, jer glavno je sredstvo za buđenje zvanja u mladima svetost sadašnjih navjestitelja evanđelja. Biskup Pedro José Conti, koji je zadužen za dijecezu Macapa na sjeveru Brazila, na sinodi je tražio da se poveća uloga laika. Vjernici laici trebaju sudjelovati u politici i provoditi socijalni nauk crkve, rekao je. Jessica Pajači Tajori, peruanska domorotkinja i članica pastoralne skrbi za domorodačke narode, izjavila je na briefingu da multinacionalne kompanije koje rade u Amazoniji žele da oni nestanu i upitala je gdje su Ujedinjeni narodi, gdje su druge međunarodne organizacije, gdje možemo prijaviti zloupotrebu ubojstva, trgovinu ljudima i zlostavljanje žena. Mi ćemo, domorodački narodi, biti čuvari šume, no za zajednički dom odgovorni su svi, naglasila je. Odgovarajući na pitanja o ulozi žena, biskup Queiroz Vieira istaknuo je da se crkva u Amazoniji ne može zamisliti bez žena i njihova se prisutnost sve više mora vrednovati. Što se tiče džakonata žena, već djeluje posebno povjerenstvo koje je osnovao Sveti Otac.